Prošlog vikenda svečanom sjednicom i memorialom Ban Josip Jelačić obilježena je 110. godišnjica Dobrovoljnog vatrogasnog društva Zaprešić. Sve započelo davne 1901. godine, kada je 2. listopada donesena odluka o osnivanju Dobrovoljnog vatrogasnog društva. Dobrovoljno vatrogasno društvo Zaprešić je osnovano kao i većina društva u tadašnje vrijeme zbog raznih požara koji su se događali po kućama. Naime, nijedno mjesto nije imalo niti vatrogasno društvo, niti nikakve opreme pomoću koje bi mogli gasiti bilo kakve kuće ili gospodarske objekte. DVD-a kao jedna od društvenih organizacija koja je u gradu Zaprešić ima jednu posebnu težinu i posebni značaj. Oni su to pokazali kroz povijest, kroz svih ovih 110 godina, a posebice napose pri prošlogodišnjim poplavama u Zaprešiću, gdje smo svi zajedno, oni posebice nadljudskim naporom spasili imovinu ljudi ovog kraja i ovoga grada, na tom jedno veliko hvala. 11. travnja 1903. na Zaprešićkom je kolodvoru izvješena mađarska zastava. Nakon što je trubač vatrogasnog društva trubio na uzbunu, seljaci su zastavu skinuli i zapalili. Bio je to početak hrvatskog otpora režimu Bana Kuena Hedervarija. 1923. grofica Anka Jelačić postala je kuma i dobrotvorka Dobrovoljnog vatrogasnog društva Zaprešić. 1. listopada 1966. započela je s radom stalna vatrogasna straža, koja je DVD Zaprešić ustupio opremu i prostor u vatrogasnom domu, a sve to značilo otvaranje nove stranice u povijesti vatrozaštite u Zaprešiću. Današnji problem Dobrovoljnog vatrogasnog društva Zaprešić je nedostatak prostora. Naime, svi prostori su dotrajali te očekujemo izgradnju novih. Evo u prostornom planu iza dana grada ili pred dana grada mi ćemo lokaciju nasuprot srednje škole verificirati. Idejna rješenja su u tijeku, a ovisno o financijskim sredstvima sljedeće godine, kako nas, tako županijske vatrogasne zajednice, države, nadam se i vjerujem da ćemo taj objekat početi graditi, ali također zajedno s novim objektom komunalnog poduzeća. Društvo je svake godine sve brojnije, tako već sad broji 75 članova, od kojih je čak 21 članica. Zato što je to tradicija u obitelji, bio je tata i to, pa sam nastavila onda ja tu tradiciju i tako. I kako vam se sviđa, kako vam se čini? Super, mi smo kao cure oduševljene, dobile smo ravnopravnost, da možemo ravnopravno sudjelovati sa muškim članovima, što se tiče intervencija, vježba i svega. Evo ga. Društvo stoji na raspolaganju potrebama građana, te javnoj vatrogasnoj postrojbi u obavljanju svih elemenata vatrogasne djelatnosti. Na Zaprešićkom području godišnje bude oko 250 intervencija, od kojih na 30 izlazi DVD Zaprešić. Većina intervencija na koje mi idemo su čišćenja kolnika i požari trave ili niskog raslinja. Ostale kao tehničke intervencije naravno djeluje i obavlja javna vatrogasna postrojba. Dobrovoljno vatrogasno društvo Zaprešić krenulo je na natjecanja duž čitave Hrvatske, ali i Slovenije. Izlasci na natjecanja, sve kvalitetniji i bolji rezultati postali su magnet drugim društvima te privukli još više ekipa na memorial Ban Josip Jelačić. Prošle godine na gradskom vatrogasnom natjecanju DVD Zaprešić odnio 3 prva mjesta u najjačim muškim i ženskim kategorijama. Ove godine na kupu Hrvatske vatrogasne zajednice Zaprešićka ženska ekipa osvojila odlično 2. mjesto. Na svečanoj sjednici potpisana je povelja o bratimljenju između DVD-a Zaprešić i DVD-a Mladost Kaštel Sučurac. Mi smo samo nastavili tradiciju. Gradovi Zaprešić i Kaštela su povratimi, vatrogasne zajednice su povratimi, klubovi veterani Pojatnog Zaprešića i nogometnog kluba Jadran iz Kaštela su povratimi i sad je naravno došao red i na nas. I mi smo to danas svečano i učinili. Uručene su medalje i plamenice zaslužnim članovima društva. Zlatnu medalju dobio Ivan Ostrež, dok su veteranske medalje dobili članovi koji imaju navršenih 60 godina života i 30 godina rada kao operativni vatrogasci.
Rade Jarić, Vlado Kućas, Marijan Polak i Ivan Ostreš. Sljedećeg dana održano je međunarodno 9. po redu vatrogasno natjecanje Memorial Ban Josip Jelačić. Najveće vatrogasno natjecanje u Hrvatskoj ove godine privuklo 120 ekipa iz cijele Hrvatske i Slovenije. Organizacija je dobra, nama se sviđa jer mi smo B ekipa gdje nema štafete i zato mi tu volimo doći. Jer mi smo već, mi možemo trčati, ali znate, godine nose svoje, da, tako je, ali se ne damo i zato idemo na potezanje užeta, pa kak bude, bude. S obzirom da smo došli dan ranije, sinoćanje ovdje nisu stvarno bilo vrhunski, tako da, ono, prva liga. Svako natjecanje donosi nove prijatelje, svako natjecanje je jednako uzbudljivo i ne znam, naravno svima je želja da uvijek budu prvi. Pobjednik ovogodišnjeg memorijala je DVD Otok iz Samobora, dok su najbolje u ženskoj kategoriji bile vatrogaskinje iz Slovenije PGD Majšperk. Počutimo se dobro, domaće, svi nas malo rade, pride do nas, nas pohvalio, za Prešićom smo se izmijenjali majice, glavnem, zelo dobro. No. Mi smo evo u nekoliko proteklih godina mukotrpno radili. Svake godine smo ovdje, svake godine malo po malo idemo prema naprijed. 110. godišnjica dobrovoljnog vatrogasnog društva Zaprešić završila je velikom feštom u šatoru u Novim Dvorima. Ovo je priznanje gradu Zaprešiću i trudu naše vatrogasne zajednice i naših vatrogasaca iz Zaprešića. Ovo je 9. puta, znači iduće godine 10. je jubilarno. Ko može još u ovoj državi okupiti dobrovoljno skoro 1500 ljudi da dođu, da se potrude, pokaže svoje znanje i da se na kraju u veselju raziđu. Mi smo kao grad zahvalni organizatorima. Stota godišnjica rođenja Josipa Velebita obilježena je postavljanjem spomen ploče u čast poznatom pjesniku. Bijela mramorna ploča sada se nalazi na zidu obrtničkog doma gdje je nekada živio Josip Velebit. Postavljanje spomenika čiji je autor akademski kipar Dragutin Grgas organizirao je Zaprešićki ogranak Matice Hrvatske. Ja se veselim da sam imao priliku evo 100 godini rođenja profesora Velebita koji je ovdje boravio evo ti 10 godina samo, jel, i dao značajan doprinos pedagogi iz Zaprešića, bio značajni učitelj, jel, odgojio generacije, mnogi ga se još i sjećaju. Jel. Meni je zadovoljstvo što sam bio njegov đak i što smo to učinili uz razumijevanje županije i grada Zaprešića i njegovih učenika i njegovog također đaka Dragutina Grgasa, pa ovo što smo učinili, evo učinili smo uoči dana učitelja, uoči dana grada Zaprešića u godini kad se Velebitu navršila 100. obljetnica rođenja. Nakon postavljanja spomen ploče uslijedio je okrugli stol gdje su se mnogi prisjetili detalja iz života Josipa Velebita. Uz pjesništvo Velebit se bavio i prevođenjem, a ostao je zapamćen kao jedan od najznačajnijih hrvatskih esperantista. Ipak Zaprešićani ga ne pamte samo po tome. Starije generacije sjećaju ga se kao omiljenog profesora njemačkog jezika. Život Josipa Velebita obilježile su konstantne selidbe. Radio je u Osijeku, u Slavonskom Brodu, Križevcima i drugim gradovima, među kojima je i Zaprešić. Ovdje je Josip Velebit proveo 5 godina radeći u osnovnoj školi Antuna Augustinčića, a svoja sjećanja s nama je podijelila njegova bivša suradnica. Sjećam ga se samo tako zgodnoga, ovako niskoga rastom, kako dolazi na satove uvijek sa bisernicom. To je, bisernicu nosio je pod rukom i tako je započinjao njegov sat, da je uvijek malo odsvirao on, pa djeca su malo pjevala i tako, bilo je to jako zgodno. Za tih 5 godina nedvojbeno nema učitelja u našem kraju, profesora, koji bi ostvario bilo u školi, bilo izvan škole, ono što je učinio on. Mislim da je to ipak važno razdoblje za preobražaj Zaprešića u ono vrijeme. Pisao je i prevodio književna djela na esperanto kako bi ih učinio dostupnim cijelom svijetu. Esperanto je međunarodni jezik koji je zamišljen kao drugi jezik za svakog tko ga izabere. To je najlakši jezik na svijetu. Nastao je 1887. Tada je u Varšavi prvi puta tiskana jedna gramatika esperanta, čiji autor je bio Lazar Ludvig Zamenhof. Esperanto je bio njegov pseudonim.
i taj pseudonim je kasnije jeziku dao ime. Esperanto govori negdje oko 2 miliona ljudi širom svijeta, u Hrvatskoj ima dugu tradiciju. Plodno tlo za Esperanto je i grad Zaprešić. Recimo zaprešički novinar Dragutin Balagović bio je esperantist širokih dometa, a i Josip Velebit, profesor, ovdje je proživio lijepe godine svog profesionalnog učiteljskog rada. Zorica Krističević predstavila je svoju treću zbirku pjesama Hod na prstima. U svojim pjesmama bavi se problematikom obiteljskog nasilja. S obzirom da je i sama prošla kroz zlostavljanje, pisanje pjesama pomoglo joj je, kaže, da krene dalje. Tako da sam baš s tim ženama koje su tamo bivale zadnjih 5 godina povremeno vodila nekakve povjerljive razgovore, naime tako se desilo. I to su toliko strašne priče da jednostavno nezamislivo. Evo, to me potaklo, a bilo mi je dosta teško to zapravo pisati, nije baš išlo lako. No, dobojska pjesnikinja, koja već nekoliko godina živi u Zaprešiću, ne bavi se samo time. Prethodno objavljene dvije zbirke bave se ratnom tematikom i modernim muško-ženskim odnosima. Upravo posljednja, Hod na prstima, privukla je pažnju udruge Ženska pomoć sada. Mene u prvom redu oduševljava zato što je posvetila posebnu tematiku obiteljskom nasilju. I tu se zaista našla i mislim da je kroz tu zbirku pjesama koju je napisala zapravo de facto prošla jednu svoju, ajmo reći, fazu izlječenja od svega toga. Koliko je problem obiteljskog nasilja raširen, svjedoči podatak da udruga godišnje zaprimi između 3 i 4 tisuće poziva samo na području grada Zagreba. Brojne kampanje i akcije na području cijele Hrvatske u posljednje vrijeme potaknule su žrtve da prijave zlostavljače. 3 programa provodimo. Program SOS telefona, program skloništa ili sigurne kuće i program savjetovališta. Od 0 do 24 dostupni smo ženama u svim momentima i u svim situacijama, a ono što je najvažnije, dostupni smo policiji i svim ostalim institucijama kad treba zaista djelovati, kad treba zaista ženu spremiti, skloniti na sigurno. I to je najčešće u tijeku noći, u tijeku vikenda, kad sve ostale institucije ne rade. Ipak velik broj slučajeva i dalje ostaje neotkriven, što zbog straha i srama žrtve, a što zbog nade da se incident neće ponoviti. Upravo je to, ističe Zorica Krističević, najveća greška. Mi svi imamo potrebu da ne čujemo zlo, da ne vidimo zlo i da ne govorimo zlo jer mislimo da je to dobro. A zapravo to je jedino što nasilnik traži od nas, da ne vidimo, ne čujemo i ne govorimo to što on radi. A sa žrtvom se treba suosjećati, sa žrtvom treba biti teško i sa žrtvom ste na kraju frustrirani jer joj ne možete baš samo tako pomoći. Evo, zato treba govoriti. Kako vam se svidjela večerašnja tema, prikazana poezija i općenito problematika? Pa mislim da jako mi se dopalo, stvar je vrlo ozbiljna, stvar je ona o kojoj trebamo govoriti, a to je u kojim se sve situacijama nađu žene, koliko je sve više prisutno nasilje unutar obitelji i nažalost čuli smo zbog sporosti i proceduralnih razloga to dosta dugo traje, odnosno oni koji su uzročnici takvog jednog stanja dosta se teško otkriju ili se osude. Posebnu vrijednost toj zbirci daje činjenica da je ona prerasla u svojevrsni humanitarni projekt čiji je cilj pomoći prikupiti potpore za SOS žensku udrugu Ženska pomoć sada. U taj projekt uključio se i grad Zaprešić. Potaknut ovom promocijom, grad Zaprešić donirao je 1000 kuna za sigurnu kuću. Udruga likovnih stvaralaca Zaprešića, jedna od najmasovnijih udruga u našem gradu, pripremila je do sada svoju najveću izložbu. Na jednom mjestu izložena su djela 230 autora, većinom članova udruge, ali i gostujućih autora iz Hrvatske. Izloženo je 350 djela, grafika, slika, fotografija, skulptura, instalacija, od minijatura do velikih formata. Udruga likovnih stvaralaca nema kriterija, ona prihvaća sve svoje članove i izlaže sve njihove radove na ovoj izložbi, jer to je zapravo presjek rada udruge likovnih stvaralaca. Tako da izložimo od svakog autora, ako ne dva rada, po jedan rad sigurno. Izložbu je otvorio gradonačelnik Željko Turk, vidno impresioniran velikim odazivom Zaprešićana.
Mislim da slika govori više od riječi. Ovoliki broj izlagača, dakle preko 200-tinjak, ali posjetitelja govori da zaista Zaprešić svakim danom sve više postoje i grad kulture, a posebice grad slikarstva. Izlažući umjetnička djela svih članova, prikazuje se presjek cjelogodišnjeg rada udruge. Nemamo žiri i ne radimo selekciju. Jednostavno želimo pokazati šta sve ljudi mogu i šta rade. I ova slika, koji su sve moje druge slike, ima jako puno boja, jako je vesela i zrači jednom pozitivnom vibracijom koju ja nastojim zapravo prenijeti preko slika drugim ljudima, jer smatram da je to cilj umjetnosti, da kad neko, na primjer, kupi sliku, da mu doma zrači jednostavno pozitivno, da ga razveseli. Osim po broju autora, ovogodišnja izložba od proteklih razlikuje se i po kvaliteti. Svake godine autori sve više i više se trude, sve izdvajaju sve bolji i bolji rad za ovu izložbu, sve im je bitnija ova izložba. Izuzetno uživam na ovoj izložbi. Vedra je vesela i ponavljam odskače kako očom radova. Prekrasno, nisam se nadala da će biti tako dobrih radova. Ima i akademskih slikara, ima i amatera, ali mogu reći da amateri jako dobro rade. Tako rado dođemo u Zaprešić, toliko se veselimo, napunimo srce, vaš grad nas oplemeni, duhovno, umjetnički. Mi smo ponosni da smo s vama. Izložbu Umjetnici Zaprešiću možete pogledati do 28. listopada. Zahvaljujući trudu časnih sestara milosrdnica koje osmišljavaju bogate i raznolike programe, dvorac Lužnica iz godine u godinu potvrđuje svoj status zaprešićkog bisera. Tome svakako doprinosi i dan otvorenih vrata, prilika svim zainteresiranima da se upoznaju s ponudom kompleksa i provedu ugodan obiteljski dan. Pa mislim da je to jedan događaj koji zaista privuče mnoge osobe i koji mnogima otvori zapravo mogućnost da saznaju što se sve ovdje može učiniti, kakvi programi se mogu ovdje održavati, kakav je ambijent, koji smještaj imamo, jer uvijek nudimo i promidžbeni materijal, uvijek im damo naše prospekte, razgovaramo s ljudima, čak i dogovaramo programe, tako da je taj dan zaista plodonosan. Nakon njega uvijek je veće javljanje interesu za dvorace, odnosno za sadržaje koje se kod nas održavaju. Članovi udruge Plemićka mladež prezentirali su svoj redoviti program, a uključiti su se mogli i posjetitelji. Prvi put sam i jako je lijepo, prekrasno je, zaista je prekrasno. Nešto što još nisam vidjela, a doživjeti ovo stvarno treba doći vidjeti. Bili smo jučer prvi put u Lužnici, u šetnji, da vidimo kako će to izgledati. Super je, stvarno je prekrasno, evo sad idemo gledati plešuće konje. A ovo je bilo izvrsno, ovi mladi su genijalni, baš smo zaključili da ćemo djecu upisati. Super je, stvarno je prekrasno, jako lijepo uređeno. Kao i proteklih godina, uz likovne radionice za djecu, kestene i suvenire, uživalo se u glazbeno-scenskom programu udruge Barokna Lipicanska raskoš. U doba baroka vratili su nas kostimirane dame i gospoda uz impresivan nastup plemenitih konja Lipicanaca. Tu smo iz Zaprešića, ovo nam je prvi put jer su nam prijatelji rekli da je prošle godine bilo prekrasno i stvarno su konji izvrsni i cijeli ovaj ambijent je prekrasan. Sad ćemo se više raspitivati kad je i šta je. Možda da se malo više to razglasi po Zaprešiću, bilo bi bolje. Po školama, da djeca ovo vide. Voditeljica duhovno-obrazovnog centra, sestra Miroslava Bradica, uskoro odlazi na novu funkciju u redu, pa je ovogodišnji dan otvorenih vrata bio i svojevrstan oproštaj od njenog najvećeg projekta.
To nije služba koja se u jednom danu može predati jednoj osobi. Zapravo naš rad je bio timski i na takav način ga ja želim i predati, tako da ću tokom ovog tjedna ja upućivati sestre u poslove. A za sada još ne znamo ko će biti osoba koja će baš mene mijenjati u mojoj službi, ali tim ostaje koji dalje nastavlja raditi, koji zna već sve to što treba raditi. Šeste zaprešićke kajkavske večeri. Ove su godine održane pod nazivom Venček Kaja zaprešćanskog kraja. Zavičajno ekološko društvo Zaprešić i ove godine pripremilo bogat program kajkavskog narječa i različitih kajkavskih izričaja, kako bi doprinijeli očuvanju mjesnih govora zaprešićkog kraja. Cilj ovakvih večeri je da očuvamo naš kaj, našu domaću reč i rič našeg zaprešićkog kraja, da prenesemo svu ljepotu toga izrečaja našim naroštajima i da očuvamo, jer svi govore da o toj Europi, a mi moramo očuvati naše korijene jer mi smo tu od navik i ostali bumo za navek. Prekrasno, naučili smo nešto i od profesora o tumpima, bezjakima i Nijemcima, ali smo fascinirani ovim trudom naših kudova Zaprešića i Zaprešićkog kraja na očuvanju ovog našeg autohtonog govora. Predsjednica društva Štefanija Krčelić istaknula je važnost očuvanja kajkavskog narječja, navodeći kako je jezik ogledalo duše i srca, povijest i tradicija svakog kraja. A prvo nam je govor naš kaj, da čuvamo naš kaj. Malo je u jednom dijelu zamro, pa su se svi naši ljudi, naše škole trgnule. Kajkavsku večer otvorili su kulturno-umjetničko društvo Mihovil Krušlin i djeca iz osnovne škole Ivana Perkovca i Šenkovca, koji su ovu manifestaciju veličali svojom specifičnom donjosutlanskom kajkavskom ikavicom. Na pozornici svoju su kajkavsku riječ uputili Đurđa Horvat, Branka Blažić, te članica udruge Etnofletno iz Samobora Anastazija Noršić, koja u svojoj recitaciji opisala slijed poslova u vinogradu od Svetog Vinka do Svetog Mihovila. Borice dojde gazda vinalu, celo leto trsi u nišni delam, samo je mjesen grojzje pobrao. Na Svetog Vinka se napravi prvi rez u vinogradu, se počne rezati i onda kako kalendarski dolaze imen dani, tak se i poslovi obavljaju. Sveti Vinko je rezal, Sveti Josip je kolje delal, Sveti Juraj je kopal, Videk i Ivek su špricali grozje, pa su Sveti Roko i to je Jelena, Jelča, ona je optrgavali su perje da je grozje je bolje sunca imalo i to sam sve ja skroz tako do Svetog Mihala kad je veliki gazda došao i koji će celo leto nišni delal, samo je vjesen grozje pobrao. Ovu hvale vrijednu manifestaciju nisu propustili ni bistranski potepuhi, koji su pjesmom i recitacijama prikazali različitost kajkavskog narječja na tako malom području. Pa čujte, hvala Bogu, nek se kaj čuje, kaj se mora čuti, mi s kajem živimo. Dopada mi se, organizacija je lijepa, evo ga, objedinili smo cijelu okolinu i vidjeli smo kolike su to razlike i kak smo mi u te naše razlike bogati i koja je to zapravo vrijednost i prednost tega kaja, jer je svakem selu mali drugački, ali je na kraju se isti i se nas on povezuje. Koliko je kajkavsko narječje lijepo i bogato različitim izričajima, svjedoči i činjenica da se voditeljica dramske sekcije u osnovnoj školi Pušća, Aleksandra Vlašić, iako porijeklom Istrijanka, odlučila baviti kajkavskim narječjem. Inače, igrokaz koji smo mi našli na čakavskom narječju,
pa mi je onda kolega koji je inače izvorni govornik ovog područja pomogao da čakavski prevedemo na kajkavski. Poanta je samo, zapravo mislim da je najvažnije ovdje naglašavati činjenicu da on ne nestane, da ga se djeca ne srane, da se ne prodaju tako lako nekim drugim manjim vrijednostima. I to je ono što mi pokušavamo zapravo u školama pokazati, da to što oni imaju je bogatstvo, vrijednost, treba znati, treba biti ponosan na to, a znajući bolje sebe, voliš i znaš bolje druge. To je dobro, različito su dobro.